Dobar vam dan u vijestima TV1. Jovica Stanišić i bivši šef službe državne bezbjednosti i njegov pomoćnik Franko Simatović, Frenki, oslobođeni su na suđenju u Hagu prema svim točkama optužbe koja ih je teretila za zločine nad nesrpskim civilima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini u razdoblju od 1991. do 1995. godine. Haški tužitelji su u završnim podnescima u siječnju ove godine zatražili da ih se osudi na kaznu doživotnog zatvora. Obrana je pak tražila njihovo oslobađanje, smatrajući da im nisu dokazani zločini. I Stanišić i Simatović odmah će biti pušteni na slobodu. Ovo sudsko veće utvrdilo je većinom glasova, uz suprotno mišljenje sudije Pikar, da niste krivi i stoga vas oslobađa po svim tačkama za koje vas tereti optužnica. Možete da sednete. Gospodine Simatoviću, molim vas da ustanete. Ovo sudsko veće utvrdilo je većinom glasova, uz suprotno mišljenje sudije Pikar, da niste krivi i stoga vas oslobađa po svim tačkama za koje vas tereti optužnica. Dugo očekivani radnički prosvjedi doživjeli su svoj epilog. Sarajevom su danas odjekivale parole "Nećemo biti robovi, lopovi ili radite svoj posao ili idite." Nezadovoljni radnici iz svih krajeva federacije iznijeli su svoje zahtjeve pred entitetskim i državnim institucijama. Prema policijskim procjenama, na prosvjedima koji su prošli bez incidenata bilo je oko 8.500 radnika. Parlament Bosne i Hercegovine bio je prva stanica. Dakle, danas smo se okupili pred zajedničkim institucijama. Ja bolje volim da kažem pred vladom države, a završavamo pred vladom federacije. Mirnom šetnjom, kako je i nazvan današnji protest, obišli su još i OHR, federalni parlament i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Na svim ovim mjestima iznijeli su zahtjeve u kojima traže ukidanje rada na crno, smanjenje nezaposlenosti, redovne plaće i uplatu doprinosa, te uvezivanje radnog staža. Političarima poruka. Svi rokovi su vam istekli, prestanite se brinuti samo za svoje fotelje. Radite ili idite, mi vama robovi biti nećemo. Samo bi upitala gospodu. Da li oni subotom što dobiju na Crvenom krstu ovu ribu, za nas četvero dobijemo četiri ove ribe ili četiri ove paštete? Znači, jedan dan je ovo, jedan ovu. Jel ovo može nama biti? Naši transparenti sve govore. Privatizacija je učinila da se uništi sva privreda u Bosni i Hercegovini. Mislim, nemam šta više da kažem. Ja mislim da je ovo sve rečeno danas. Naši su zahtjevi da radimo, za platu da radimo. Gdje ste vlade pred radnike? Lopovi! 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 No ni pred jednom od institucija niko im se nije obratio, osim sindikalnih vođa. Poručili su da borba za radnička prava ne završava, nego tek počinje pred vladom federacije. Probudili smo, nadam se, i glavni grad koji se zove Sarajevo. Probudit ćemo sve gradove federacije i države Bosne i Hercegovine i konačno moraju i oni da se probude, dosta je spavanja i neka rade svoj posao. Ako ga neće da rade, treba da odlaze. Svjesni da jedan protest ne može znatno promijeniti situaciju, skup su napustili vjerujući da su poslali jasne poruke koje će vrlo skoro i ponoviti. Komisija za praćenje aktivnosti vezanih za predsjednika federacije usvojila je zaključak u kojem tvrdi da postoje osnovi za pokretanje postupka za ispitivanje dostojnosti predsjednika federacije i eventualnog kršenja date zakletve u obavljanju povjerene dužnosti. Usvojili su i prijedlog zahtjeva za njegovu smjenu koja će biti poslana Ustavnom sudu federacije te Zastupničkom domu federalnog parlamenta. Pet članova komisije usaglasilo se da se preispita da li je Živko Budimir nedostojan funkcije predsjednika federacije. Kažu da je učinio niz propusta te da je najodgovorniji za blokadu federacije. Evo nekih od razloga. Da je postupanje samog gospodina predsjednika za vrijeme njegovog boravka u pritvoru na način da nije pokazao želju da radi svoj posao na način da izvrši deblokadu zakonodavno-pravne komisije, odnosno da se potpiše zakon o pravima branitelja, čime bi se deblokirao proces
kod Međunarodnog monetarnog fonda. Vi ste predsjednik izvršne vlasti, gospodine Budimiru, i na takav način Federacija Bosne i Hercegovine je blokirana, Federacija Bosne i Hercegovine nije radila kako treba, vi niste ovlasti koje ste mogli prenijeli na svoje potpredsjednike, mogli ste to uraditi čak ili temporalno ili ad hoc na određeni period ili na određeni zadatak, a činjenica je da i sad Federacija Bosne i Hercegovine u blokadi. To je dokaz da se niste miješali svoj posao, poručuje član komisije Nasir Beganović. Željko Tomić navodi da je Živko Budimir prilikom davanja pomilovanja prekršio nekoliko članova zakona o pomilovanjima. Da je jednu osobu dva puta pomilovao, a u članku 6 da je uvjetnu kaznu, u stvari zatvorsku kaznu od 3 godine preinačio u uvjetnu kaznu od 1,5 godine. I član 20, izvještaj koji je trebao dostaviti parlamentu, nije bio na raspravi u parlamentu. Ovo se odnosi na pomilovanje Marija Subašića. Rezultate i zaključke te tekst prijedloga za smjenu dostavit će Ustavnom sudu Federacije te parlamentu. Komisija ocijenila da postoji opravdanost da se preispita, ne tvrdeći da je predsjednik Federacije nedostojan, jer mi tu nadležnosti i nemamo, nema to ni parlament Federacije, zna se da je to Ustavni sud Federacije, prema tome s moje strane mislim da je nekorektno da prejudiciram kako će stvari dalje ići. Ovaj prijedlog prvo mora usvojiti zastupnički dom, a onda, ukoliko se uspiju sakupiti glasovi 2/3 zastupnika, uputiti inicijativa Ustavnom sudu Federacije za smjenu Živka Budimira. Sjednici nisu prisustvovala 3 člana, Irfana Janović, Željko Asić te Ivica Jurčić. U izmjenama izbornog zakona Središnje izborno povjerenstvo nije sudjelovalo niti je obavješteno o tome šta je Vijeće ministara usvojilo na prošloj sjednici, kazao je Branko Petrić, predsjednik povjerenstva. Izmjenama se uveliko oduzimaju nadležnosti ove institucije, a daju općinskim izbornim povjerenstvima koje imenuju politički predstavnici. Prema ovom prijedlogu Mostar bi postao jedna izborna jedinica, što zagovara HDZ Bosne i Hercegovine. Protiv prijedloga kojeg je uputio Bariša Čolak, ministar pravde iz HDZ-a BiH, glasali su Bošnjaci u Vijeću ministara. To je uzaludan posao jer prema dosadašnjoj praksi bit će osuđena propast u parlamentarnoj skupštini, ocjenjuje zastupnik Šefik Džaferović. Što se SDA tiče, mi ne prihvatamo rješenja koja su utvrđena u tom prijedlogu zakona, ne prihvatamo rješenja koja se odnose na grad Mostar, ne prihvatamo rješenja koja se tiču sporazuma 6 političkih stranaka, a odnose se na ukidanje centralnog biroa za prebrojavanje glasova u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine, i ne prihvatamo rješenja koja se odnose na zatvaranje kandidatskih lista. Pa krenimo redom. Jedna izborna jedinica u Mostaru, kako se predviđa i na kojoj insistira HDZ, je potpuno neprihvatljiva Bošnjacima i zbog toga su glasali protiv i na Vijeću ministara. Drugo, umjesto dosadašnjeg brojanja glasova u glavnom centru za brojanje, sada bi se brojali na biračkom mjestu. To bi vršili birački odbori koji su sastavljeni od političkih predstavnika. Kontrolu bi vršile općinske izborne komisije imenovane od članova općinskih vijeća, dakle opet političkih tijela, ali bez saglasnosti kako je to do sada bio slučaj. Neke najave oko glavnog centra za brojanje, ono što je do danas doprlo i oni kako ih interpretiraju, neki koji se time bave, bojim se da ne slute na dobro i da to unosi još veću konfuziju u postojući, inače veoma komplikovani konfuzni sistem. Umjesto otvorenih sada bi bile zatvorene liste, mandati bi pripadali političkim strankama, a ne onima koje građani biraju. Istraživanje CCI-a pokazuje da 85% građana podržava otvorene liste. Ipak su ovdje još dominirajuće političke partije, status partija, i da se, nažalost, naši građani i dalje isključivo opredeljuju za partiju za koju će glasati, a ne tražeći ljude koji će biti kvalitetni, koji će im garantovati ostvarenje njihovih političkih ciljeva. Sve ovo liči na potpuno preuzimanje političke kontrole nad izbornim sistemom, smatraju u CCI-u. Većinu predloženih rješenja smatraju negativnim zaokretom u procesu demokratizacije i učešća građana birača u procesu donošenja odluka. Nepokretna vojna imovina se može knjižiti tek kada se donese zakon o državnoj imovini. U obzir ne dolaze nikakve odluke kojim bi se ovo pitanje riješilo, podsjetila je još jednom Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Čelnici ove stranke komentirali su jučerašnju presudu Prlić i ostali. Nezadovoljni su visinom kazne za 6 osuđenih u presudi Prlić i ostali, ali se nadaju većim kaznama u drugostepenom postupku. Satisfakcija im je, kako tvrde, da je presuda Prlić i ostali ujedno i presuda Herceg Bosni. Nadamo se
i očekujemo da je juče presuđeno i trećem entitetu u Bosni i Hercegovini. Da je juče presuđeno i trećem entitetu i svakoj pomisli na formiranje trećeg entiteta. Jer nije velika razlika između Herceg Bosne i trećeg entiteta. Stranka za Bosnu i Hercegovinu se osvrnula i na prijedlog odluke o raspolaganju nepokretnom vojnom imovinom koji su SBB i SDP uputili u parlament Bosne i Hercegovine. Odluka je, tvrde, suprotna odluci Ustavnog suda. Da li to znači da su ove dvije političke partije spremne sutra i svu državnu imovinu knjižiti na način kako njima odgovara, a znamo da je SDP i danas u državnoj imovini, da naplaćuje kiriju od državne imovine i da li je ovo put legalizacije tih djelovanja nad državnom imovinom. U tom kontekstu i stranke za Bosnu i Hercegovinu podsjećaju i na izjavu pravobranitelja Bosne i Hercegovine Mlađana Mandića koji je rekao da nema nikakvog knjiženja državne imovine dok se ne donese zakon. Kolektivna dženaza u Potočarima bit će održana 11. srpnja, odlučio je organizacioni odbor za obilježavanje 18. godišnjice genocida u Srebrenici. Sve je bilo dovedeno u pitanje nakon prvog sastanka održanog u travnju zbog crkve koja se gradi na Budaku iznad memorijalnog centra u Potočarima. Kako navode iz odbora, odluku su promijenili zbog pozitivnih signala koje dobijaju od međunarodnih predstavnika da će ovo pitanje biti riješeno. Mi još uvijek stojimo otvoreni za kompromis jer ova crkva neće predstavljati problem samo ove godine. Ona je od sad, pa dok postoji i memorijalni centar i ta crkva na tom mjestu, imat ćemo probleme oko tog pitanja. I zato ja apeliram i pozivam one svi koji mogu da nađemo rješenje koje će biti na zadovoljstvo svih. Krvoproliće u Siriji se nastavlja. Prema posljednjim podacima u operacijama vojnih snaga sirijskog režima predsjednika Bašara al-Asada, od jutros je život izgubilo 116 osoba. Revolucionarno vijeće Sirije objavilo da su sirijski pobunjenici na istoku Hame srušili avion tipa MiG. Najmanje 20 osoba je poginulo, a više desetaka je ranjeno u seriji eksplozija širom Iraka. U eksploziji autobombe poginule su najmanje 4 osobe u Bagdadu, dok je u Mosulu poginulo 13 osoba. Irak se suočava s jednim od najsmrtonosnijih valova nasilja od povlačenja američkih trupa 2011. Samo od početka svibnja život je izgubilo više od 500 osoba. Narod se nada da će se nesloga među političarima i političkim blokovima ubrzo riješiti i da će nasilje prestati. Narod plaća najveću cijenu toga što su ovi nevini ljudi uradili da ovo zasluže.